Please be seated. Izvolite sjesti. Good morning to. Predsjedavajući, dobro jutro svima. Molim tajnicu da najavi predmet. Tajnica, dobro jutro, časni sude. Ovo je predmet IT-09-0992T, tužilac protiv Ratka Mladića. Predsjedavajući, zahvaljujem tajnici. Was informed that both parties. Vijeće je obaviješteno da oba dvije procesne strane žele pokrenuti jedno preliminarno pitanje. Prvo tužilaštvo, izvolite gospodine Grum. Tužilaštvo, dobro jutro, časni sude. Gospodin Lupura bi trebao svjedočiti ovoga tjedna. To je prvi svjedok za koga smo formalno zatražili da se unakrsna na ispitivanje iz predmeta Karadžić u svoj spis po 92 bis. Gospodin Čeremi je ovdje da odgovori na eventualna pitanja vijeća vezana za ovog konkretnog svjedoka. A ja ću naravno odgovarati na sva opća pitanja o našem predlogu, ali bilo bi, čini mi se, korisno za sve koji se bave ovim suđenjem da dobimo neke naznake o tome kako da se pripremimo za to ispitivanje. Predsjedavajući, hvala gospodine Grum. To je pitanje koje na našem dnevnom redu. Mi razmatramo kako da postupimo, jer vi ste 19. maja iznijeli predlog o tome da se usvoje u spis dijelovi transkripta ranijeg, ali odgovor, definitivan odgovor za vas. Razmatramo to pitanje. Pokušat ćemo to ubrzati i da vam nekako damo do znanja šta se događa, barem kada je riječ o gospodinu Lubori. Tužilaštvo, i u vezi s time samo jedno razjašnjenje o rasporedu svjedoka ovoga tjedna. Ko je nakon gospodina Lalovića? Predsjedavajući, mislim da je gospodin Čvoro. Gospodin Lukić, dobro jutro, časni sude. Predsjedavajući, dobro jutro, gospodine Lukiću. Gospodin Lukić, ja sam o istom tom pitanju razgovarao sa gospodinom Jeremijem i sa gospodinom Grumom. Gospodin Čvoro je kao svjedok dugotrajniji, a gospodina Luburu moramo završiti u utorak. Dakle, mislio sam da bi možda bilo bolje da počnemo sa gospodinom Luburom odmah nakon gospodina Lalovića. To sam zaboravio spomenuti u petak. Predsjedavajući, da, onda se samo govorilo o gospodinu Laloviću. Mislim da se nešto govorilo i o tome u vezi s ponedjeljkom, utorkom, ali nije bilo sasvim jasno. Znači, ovo je još urgentnije. Before we proceed, Mr. Lukić, you. Prije nego što nastavimo, gospodine Lukiću, mislim da je jasno bilo da je obrana se usprotivila prijedlozima tužilaštva. Da li imate nešto što biste htjeli dodati onome što ste nam ranije rekli? Mislim da ste tu nešto uspoređivali sa izvođenjem dokaza tužilaštva, da to nikad niste napravili. Sad ne znam da li je to točno ili nije, jer to se, čini mi se, u vezi s tim iznijela suprotna tvrdnja od strane tužilaštva. Dakle, želite li nešto dodati, gospodin Lukić? Ja sam bih samo molio da gospodin Ivetić bude prisutan, jer se on bavi tom pitanjem. Gospodin Grum, možda korisna informacija. Možda vijeće ne zna da je došao, to jest upućen jedan podnesak od strane obrane prošloga tjedna, predsjedavajući. Da, zapravo je to bilo na mom dnevnom redu.
Moj predlog je bio da ako ne donesemo odluku sa vašim, u vezi s vašim predlogom, da ipak ne dostavljaju se novi dokumenti. Gospodin Grum, samo sam htio znati da za to znate, predsjedavajući. Dobro, gospodine Lukiću, ako imate namjeru nešto dodati, molim vas prije sljedeće, na početku sljedeće sjednice. Sada je ovo pitanje po kojem hitno moramo rješavati, a svjedok bi mogao početi svjedočiti već sutra. Nemamo, dakle, puno vremena. Mislim da bi gospodin Jeremy trebao dobiti od nas neke smjernice. Dobro, nema ništa više. Obrana. Zapravo imam još jednu temu. Predsjedavajući, izvolite. Obrana. Časni sude, ovih smo dana uočili da se naši svjedoci unakrsno ispituju na temu toga jesu li razgovarali jedan s drugim ili nisu. Ja bih htio reći da ne samo da služba za zaštitu žrtava i svjedoka, nego i mi upozoravamo svjedoke da međusobno ne razgovaraju o predmetu. Činjenica je da su oni obično smješteni u isti hotel grupno, pa se tako i druže. Nama govore da ne razgovaraju o predmetima. Jedini koji nam je rekao da jeste razgovarao o predmetu sa drugim svjedokom je bio gospodin Maletić i njemu smo rekli da to kaže vijeću. Ne znamo šta da napravimo u vezi sa ovim pitanjem. Da li da se smještaju u različite hotele? Da li da im kažemo da međusobno uopće ne razgovaraju? Ili da im kažemo da razgovaraju o predmetu? Vidim da je vijeće, da se ne slažete s ovim zadnjim prijedlogom. Da, mislim, naravno da se svi oko toga slažemo. Ne znam kako da uvjerimo i vijeće i tužilaštvo da oni ne razgovaraju o predmetu. Radije bismo čuli neke smjernice o tome kako da spriječimo eventualne sumnje. Dakle, razmislit ćemo o tome što da se radi, to jest da li ćemo vam moći dati neke smjernice ili ne. Razgovarat ćemo o tome, ali mislim da postoji obaveza za svjedoke da ne razgovaraju o predmetu nakon što su počeli svjedočiti. Mi ih uvijek upozoravamo. Nikad čovjek ne može ne znati da li se oni pridržavaju tog uputstva, ali se reći da se s nikim ne može razgovarati, to naravno nije moguće da se ograniče ljudi da razgovaraju privatno o nekim pitanjima ako su iz istog područja, ako žele razgovarati o tome kako im je lijepo ovdje u Hagu ili... Tu vijeće nema kontrolu, ali za sada u svakom slučaju ne dajemo uputstvo svjedocima da razgovaraju o predmetu. Bez takvih uputstava možda će to neće ni raditi. Gospodin Lukić, ako mi dozvolite, primijetio sam da nakon što svjedok počne sa svjedočenjem, ja sam primijetio da se oni ne druže međusobno. Posebno ne sa nama, predsjedavajući. Naravno, vi ne biste trebali ni prilaziti tim svjedocima. Gospodin Lukić, da, na primjer, kad uđemo u hodnik hotela i stoji neko od tih svjedoka u tom hodniku, on se vrati u svoju sobu i vidim da nije sa drugima po hodnicima. Nakon što počnu svjedočiti, ja vjerujem da oni nemaju nikakve. Predsjedavajući, ako to gledamo iz činjenične perspektive,
Vi nam dakle kažete da kad ih vi vidite, oni ne pokušavaju stupiti u kontakt s nama, niti se druže s drugima. A šta se događa u preostalo vrijeme, niti mi, niti vi ne znate šta se zbiva. Dakle, činjenično gledano, to je sve što možemo reći, a to je potvrda vašeg uvjerenja da se oni pridržavaju pravila kojeg se trebaju pridržavati. Tako sam shvatio vaše riječi, predsjedavajući. To sam htio i reći. Predsjedavajući, dobro, to nam je jasno. Vidjet ćemo da li ćemo vam dati neke daljnje smjernice. Hvala. Dakle, nemamo ništa dalje. Ako je obrana spremna, zamolim da se dovede sljedeći svjedok za kojeg nema zaštitnih mjera, gospodine Lukiću, ili tako? No, protective Mr. Lukić. Gospodine Lukiću. No protective measures for... Nema zaštitnih mjera za sljedećeg svjedoka, gospodin Lukić. Ne, nema. Predsjedavajući, molim da uvedemo gospodina Lalovića u sudnicu. Good morning, Mr. Dobro jutro, gospodine Laloviću. Prije nego što počnete svjedočiti prema našem pravilniku, morate dati svečanu izjavu. Zamolit ću vas da tu izjavu date sada nakon što vam poslužitelj preda tekst. Dobro jutro. Svečano izjavljujem da ću govoriti istinu, cijelu istinu i ništa osim istine. Thank you. Please proceed. Hvala. Izvolite sjesti, gospodine Laloviću. Gospodine Laloviću, prvo će vas ispitivati gospodin Lukić, zastupnik gospodina Mladića, koji je vama slijevo. Izvolite. Obrana, hvala. Dobro jutro. Ja ću sada prvo da napravim... Hajde da pozovemo na ekran. 1D1650, to bi trebala da je izjava generala Lalovića. Vidite na ekranu ispred vas? Vidim. Ovaj potpis na dnu dano, pisanog dela, dano, je li to vaš potpis? Jeste moj. I još da pogledamo posljednju stranicu. Vidite? Vidim. Da li na posljednjoj stranici vaš potpis? Jeste moj potpis. Verzi. Možemo li da pogledamo prethodnu stranicu, molim vas? U obe verzije. Molim vas da obratimo pažnju na paragraf 28. Odbrana će predložiti da ovaj paragraf bude izbačen iz izjave, a ja ću sada da objasnim zašto. Ja sam gospodinu Laloviću pokazivao ovaj dokument na ekranu kompjutera.
i moralo je da se poveća na 400%. Da bi se videlo šta piše, pošto znamo svi da se radi o vrlo sitno kucanom čartu. Međutim, kada smo pogledali ovde u Hagu sa pažnjom, gospodin Lalović je video da je on pravilno na toj šemi označen kao komandant prve gardijske motorizovane brigade, a utisak koji smo obojica imali kada smo gledali u elektronskoj verziji je bilo da je general Lalović označen kao deo glavnog štaba 1995. godine, tako da bismo mi sada tražili da se ovaj paragraf 28 isključi iz izjave. Pošto je u delu u kojem se govori šema ispravna. Mr. Predsjedavajući, gospodine Grum, tužilaštvo, možda bi bilo bolje da general Lalović iznese svoju procjenu šeme, pa onda imamo zapravo svjedočenje, umjesto da nam gospodin Lukić prepriča razgovor preko vikenda koji je održan. Predsjedavajući, da, ali s druge strane gospodin Lukić je taj koji ima pravo da ne ponudi jedan dio izjave. Dakle, ako sam dobro shvatio, vi želite izbaciti paragraf ili samo redak? Gospodin Lukić, cijeli paragraf. Predsjedavajući, pa samo ćemo vas zamoliti da učitate novu verziju. Dakle, gospodine Laloviću, vaša izjava će biti istinita ako izbacimo taj paragraf 28, zar ne? Gospodine Grum, da li je to razriješilo ovo pitanje? Tužilaštvo, da, predsjedavajući, molim vas, gospodine Lukiću, da učitate novu verziju. U transkriptu vidimo da je svjedok potpisao ovu verziju u cijelosti, ali je potvrdio da se paragraf 28 može izbaciti i da to ostale paragrafe neće učiniti neistinitim. Izvolite, nastavite. Gospodin Lukić, imamo samo još jedan ispravak, samo u verziji na engleskom. Gospodin Grum je ljubazno upozorio da je došlo do pogreške u prevodu. Zapravo samo jednog broja, to nam je u paragrafu 19 u oba dvije verzije. In the fourth line of paragraph. U četvrtom redu, paragraf 19 engleske verzije, vidimo datum 6. april 1993. A trebalo bi pisati 6. april 96. Predsjedavajući, mislim da čovjek treba biti obučen za prevodioca da bi to primijetio. Gospodin Lukić, nije logično ovako kako je napisano, predsjedavajući. Da, možda najbolje da pitate svjedoka. It cannot be 93 or 1995 would be wrong. That's not a possibility, but ne može biti 93. ni 95. Ali 26. maja 95. godine do, šta treba da stoji u izjavi, do 6. aprila 96. je li to tačno? Tako je. Proveo sam na dužnosti načelnika odseka za poslove vojne policije u odeljenju bezbednosti u komandi Hercegovačkog korpusa. That's hereby corrected. Predsjedavajući, time smo napravili ispravak. Obrena, hvala.
ova izjava ovako ispravljena? Da li odslikava pravilno ono što ste vi rekli? Da. Meni, je li tako sa mnom ste razgovarali? Hvala. Kada bih vas danas pitao ista pitanja, da li biste vi odgovorili u osnovi na isti način? Odgovorio bih. Your Honors, I would like to tender this. Časni sude, nudim na usvajanje ovu izjavu i povezane dokazne predmete. Molim da se dakle sve to usvoji u spis. Tužilaštvo nema prigovor na usvajanje izjave, međutim željeli bismo da iznosimo argumentaciju u vezi sa povezanim dokaznim predmetima. Predsjedavajući, onda da počnemo od same izjave. Tajnice, koji će broj dobiti izjava? Tajnica 1D 1650 dobit će broj D498. Predsjedavajući, sad molim samo trenutak. D498 označen je za evidenciju i kada se nova verzija iz koje će biti redigiran paragraf 28 učita, a ispravi godina 1993. Ne, zapravo to nije ni potrebno, to je u transkriptu jasno. Nema potrebe da se rade ovakve sitne izmjene u dokumentu. U transkriptu je jasno da je 96. pravi datum. Izvolite, gospodine Lukeću. Obrana, hvala. Predsjedavajući, idemo sa... Tužilaštvo. Da li bi nam gospodin Lukić mogao reći gdje u izjavi svjedok o njoj govori i možda reći nešto o konkretnim elementima? Meni jednostavno kada sam je pregledavao nije bilo jasno kako je ona povezana s ovim. Gospodin Lukić, samo trenutak vas molim. It also does not appear. Predsjedavajući, ona se ne nalazi ni u prilogu B, u stvari dodatku B podneska po 92 ter. Gospodin Lukić, radi se o paragrafu 23. Tamo stoji: moje postavljenje na ovu dužnost se vidi iz dokumenta 1D02524 i vidi se da je moje postavljenje na tu dužnost odobrio ESFOR. Tužilaštvo, ali kada pogledamo dokazni predmet, vidimo da se tu radi o četiri dokumenta. Prvi je prepiska vezana za postavljenje Nikole Delića, drugi je dokument ESFOR-a gdje se spominje svjedok, kao i neki drugi oficiri VRS-a njihove postavljenja. To pisme čini se da je odgovor na pismo ministra Lazarevića od 12. marta 2001. A želim uputiti vijeće i na činjenicu da se čini da je faks mašina ostavila trag za 12. maj 2000. ili 5. decembar 2000. ovisno o tome da li je ta mašina postavljena da piše datume po američkom ili evropskom sistemu. Ali mislim da se ne radi o generalu iz Sjedinjenih Država. I zatim imamo dokument vezan za Manojla Milovanovića. Nije jasno koja bi tu relevantnost bila i onda je vidimo uredbu u kojem se najavljuje odlaženje u
penziju generala Milovanovića i pitam opet kako je to povezano. Predsjedavajući, želite da to razriješimo sada, gospodin Lukić? Možemo to razriješiti. Ja sam taj dokument zatekao u takvom stanju, nisam ga htio razlomiti u dijelove kad je reč o dokumentima koje je učitalo tužilaštvo. Meni treba samo jedna stranica dokumenta, predsjedavajući, pa predlažem da sjednete sa gospodinom Grumom, vidite u čemu je relevantnost i onda da to izolirate od drugih materijala, da to izvadite na stranu i vidite ko je to relevantan dio i onda vidimo koji dio dokumenta koji je pod ovim ERN brojem, da vidimo da li je to nešto što se nudi. Gospodin Grum, želim samo napomenuti da tužilaštvo ne osporava niti jedno od postavljenja generala Lalovića u njegovoj karijeri, tako da ne znam da li bi to bilo možda, predsjedavajući, da li je to što je odobrenje od strane ESFOR-a ono što je bitno, jer ja ne znam o čemu se točno radi. Dobro, time smo riješili 1D2524. Sljedeći dokument, gospodine Lukiću. Gospodin Lukić, to je također bilo učitano prilično veliki dokument, možda ne tako velik, ali skoro 100 strana. I tu nam je potrebna samo jedna stranica. Predsjedavajući, to je 1D2525 malo a. Gospodin Lukić, da, zapravo je to dokument od dvije stranice. Predsjedavajući, komanda, u stvari borbeni izvještaj, njegov dio koji je samo jedan dio od okusnog predmeta 1D2525. Gospodin Lukić, a vezan je sa paragrafom 22 ove izjave svjedoka tužilaštvo. Kad pogledam dokument, ne vidim spominjanje relevantnih elemenata za ovaj postupak, ali dakle samo postavljam relevantnost dokumenta kao osnov mog prigovora, iako prihvaćam da ga je svjedok spomenuo u izjavi, predsjedavajući. Molim samo da pogledamo taj paragraf 29 u izjavi. Mr. Lukić. Predsjedavajući, gospodine Lukiću. Svjedok je potpisao taj dokument, predsjedavajući. To ga ne čini nužno relevantnim, ali... Tužilaštvo, samo da napomenem da u ovom primjeru koji je u elektronskoj sudnici, da on nema potpis svjedoka koji ja vidim. Gospodin Lukić, ja se izvinjavam, blok potpisa, radi se o dokumentu koji je poslan telegrafskom vezom. Predsjedavajući, vidim da se radi o izvještaju koji je poslan u vezi sa ovim 1. juna. Ne, to nije to. Ne. Ovdje se govori o 28. Koja je relevantnost, gospodine Lukić, osim što je svjedok to potpisao, jer ne sve što je svjedok potpisao je relevantno za predmet. Gospodin Lukić, dokument dalje razrađuje tvrdnje iz paragrafa 29. U paragrafu 29 svjedok navodi da su muslimanske snage bile puno bolje opremljene od VRS-a, da su na terenu preuzimale inicijativu. Iz ovog dokumenta očigledno je da je u to vrijeme dolazilo do pokretanja ofenziva, izvođenja napada i da je tokom 94. inicijativa bila na strani muslimanskih snaga. Predsjedavajući, gospodine Grum, tužilaštvo, časni sude, ja ne vidim ponovo direktnu relevantnost ako vijeće, međutim misli da će biti od koristi pogledati ovaj dokument. Ja se svakako ne protivim njegovom uvrštavanju jako odlučno.
Predsjedavajući, razumijem oklijevanje tužilaštva s obzirom da njihove tvrdnje nisu da je neka od strana u sukobu bila jača ili preduzimala inicijativu, jer to nije centralno pitanje kojim se tužilaštvo bavilo u svojim tezama. Tužilaštvo i konkretnije ove lokacije koje su ovdje spomenute, jedino vidim od njih da marginalnu važnost ima prekidanje komunikacije sa Sarajevom na jednom mjestu, ali ja ne vidim ništa što bi bilo direktno relevantno za pitanja o kojima ovdje razgovaramo. Gospodin Lukić, to je veoma važan pravac. Muslimanske su snage izlazile u ofenzivna dejstva iz Sarajeva kroz ta područja da bi se povezali sa Goreždom i sl. Predsjedavajući, u tom slučaju prihvata se. Molim tajnicu da dokumentu 1D25252A dodijeli broj tajnica. To će biti D499. Predsjedavajući, dokument se usvaja u spis. To je onda sve, gospodine Lukiću. Gospodin Lukić, da, to je sve. Predsjedavajući, ako imate pitanja za svjedoka, izvolite. Gospodin Lukić, hvala, ali prvo ću pročitati veoma kratak sažetak izjave svjedoka. Kao profesionalni vojnik, general Lalović služio je u Zagrebu, u Hrvatskoj, 15 godina. Iz Hrvatske je otišao 1991. preselio se u Bosnu i Hercegovinu. Uoči oružanog sukoba, gospodin Lalović bio je smješten u Sarajevu i bio je očevidac događaja koji su se u gradu događali u proljeće 1992. godine. On će svjedočiti o barikadama na cestama i oko objekata i kasarni JNA. Opisat će napade na vozila i ljudstvo JNA. Gospodin Lalović će govoriti o tome da je ljudstvo muslimanske nacionalnosti napuštalo redove JNA. Svjedok će svjedočiti o susretima s generalom Ratkom Mladićem. General Lalović će također opisati svoje posljeratne profesionalne zadatke. To je bio naš kratak sažetak. Predsjedavajući, hvala. Ako imate još pitanja, izvolite, gospodine Lukić Obrena, hvala. Samo nekoliko pitanja za generala Lalovića. Dobar dan još jednom. Generale, da vas pitam, da li znate kada su počele da se podižu barikade u Sarajevu i ko je prvi podigao barikade? Dobar dan. Prve barikade u Sarajevu su podignute i osvanule 1. marta 1992. godine, a podigli su ih muslimani. Cilj je bio da se ograniči kretanje u gradu Sarajevu i da se napravi pometnja. Na barikadama su se nalazili naoružani civili koji su zaustavljali vozila i zaustavljali prolaznike, tražili od njih dokumente, od pojedinaca oduzimali lične dokumente i zabranjivali dalje kretanje. S obzirom da je nastao takav haos, donijeta je odluka da se formiraju zajedničke patrole od pripadnika 65. zaštitnog motorizovanog puka, čiji sam načelnik štaba bio ja, i od pripadnika specijalne jedinice Republičkog SUP-a Bosne i Hercegovine. Komandant te jedinice je bio Vikić Dragan, a jedan od njegovih pomoćnika je bio Zoran Čegar. Patrole su formirane i zajednički djelovale na teritoriji grada Sarajeva i okolini, rasturale su barikade, razoružavale naoružane civile na barikadama, sprečavale su blokiranje pojedinih objekata, posebno vojnih objekata, i tako su omogućavali slobodu kretanja svim građanima u Sarajevu i okolini.
To je trajalo cijeli mart mjesec do početka aprila, kada je došlo do zaoštravanja odnosa, međunacionalnih odnosa i kada je došlo do zaoštravanja odnosa u MUP-u Bosne i Hercegovine. Mikrofon, molim vas. Da li možete da nam kažete da li su se desila ubistva u Sarajevu nad pripadnicima JNA u aprilu 1992. godine? Ja sam u izjavi već naveo da je prvi minobacački napad na komandu druge vojne oblasti bio 22. aprila. U to vreme, da li ste prisustvovali propagandi protiv JNA i čiji mediji su tu propagandu širili? Kako su se zaoštravali međunacionalni odnosi i stvaralo sve veće neraspoloženje prema pripadnicima Jugoslovenske narodne armije, tako je narastala i psihološko-propagandna djelatnost na informativnom planu koja je bila usmjerena protiv pripadnika Jugoslovenske narodne armije. Ona je dostigla vrhunac 22. aprila kada je izvršen minobacački napad na komandu armije i 3. maja kada je napadnuta kolona u Dobrovoljačkoj ulici. 22. aprila kada je izvršen napad na komandu armije u momentu izvršenja napada Radio televizija Sarajevo koja je prednjačila. Jugoslovenska narodna armija iz artiljerijskih oruđa napala predsjedništvo Bosne i Hercegovine, što naravno nije bilo tačno. Tako je bilo i kad 3. maja kada je napadnuta kolona JNA u Dobrovoljačkoj ulici. Tih dana, da li dolazi do napada na komandu druge vojne oblasti iz pešadijskog naoružanja, odnosno napada na stražu? Krajem samog mjeseca aprila, isto se datuma ne mogu sjetiti tačno, pored komande druge vojne oblasti prolazilo je civilno motorno vozilo iz koga je otvorena rafalna paljba na stražara koji je bio ispred komande druge vojne oblasti. Tom prilikom stražar je ranjen. Ostali stražari su uzvratili vatru na vozilo i tom prilikom su u vozilu poginula 3 lica. Kada je izvršen uviđaj i došlo se do vozila, ustanovljeno je da su lica bila u civilnim odijelima, da su bili naoružani automatskim puškama, da su imali borbeni komplet municije i da se u vozilu nalazila čak izvjesna količina minsko-eksplozivnih sredstava. Can we have her? Molim da se prikaže iz izjave gospodina Lalovića, koje nosi broj D498, označen za evidenciju. I to paragrafe 13, 14 i 15. Molim da se prikažu na ekranu.
I don't know about your screens, but I have... Ne znam kako je na vašim ekranima, ja na svom nemam nikakvu sliku. No, I have something on those. Predsjedavajući, evo sada imamo. Obrana na verziji na engleskom vidimo sva tri, a u verziji na BHS-u ovo je u redu, ne treba nam sljedeća stranica. Hoćete samo sad malo da nam objasnite da li je neko od pripadnika JNA pokušavao da odblokira pukovnika Šuputa i njegovu grupu? Kada je pukovnik Šuput sa svojom grupom upao u zasjedu i kada je na njih otvorena vatra i kada su organizovali odbranu i spriječili im dalje kretanje prema domu vojske gdje su bili krenuli da ga odblokiraju, znači toga dana 2. maja, komandant diverzantskog odreda, kapetan 1. klase Labudović Marko, koji se sa dijelom odreda nalazi u vojnoj bolnici u Sarajevu, je krenuo da pruži pomoć pukovniku Šuputu, da ga odblokira i da zajedničkim snagama deblokiraju dom Jugoslovenske narodne armije. Kapetan 1. klase Labudović je krenuo sa 2 Pinzgauera, u kojima je bilo oko 20 ljudi. Kada su došli na Skenderiju, dočekani su iz zasjede sa svih strana snažnom vatrom iz pješadijskog naoružanja i pretrpjeli su ogromne gubitke. Tu su poginula 4 oficira, 7 vojnika i 6 vojnika je ranjeno. Samo su 3 vojnika slučajnošću uspjeli da se odatle izvuku uz pomoć nekog čovjeka koji je tu naišao, a da nisu bili povrijeđeni ili ubijeni. Muslimanske snage su ranjene i poginule vojnike i oficire pržili tramvajskim i palili tramvajskim žicama koje su pale na put. Ispalile su i Pinzgauer. Kapetan Labudović Marko je ležao tu do samih večernjih sati, teško ranjen, krvario i umirao. Muslimanske snage nisu dozvoljavale da mu neko priđe i da mu pruži pomoć. U večernjim časovima su muslimani prolazili tuda vozilima i džipom su prelazili preko mrtvog tijela kapetana Labudovića. To se vidjelo, to je prikazano na televiziji. Tu su poginula 4 oficira, kapetan 1. klase Labudović Marko, poručnik Gvozdenović Obrat, poručnik Cvetković Ivan i poručnik Kastrati Nihad. Samo kratko, Kastrati Nihad, koje nacionalnosti? Kastrati Nihad je bio albanske nacionalnosti i on je ostao u jedinici do kraja, dok nije poginuo. Gospodine Lukiću, vijeće ne shvaća točno relevantnost ovoga. Svjedok nam opisuje nešto što se s punim pravom može smatrati strašnim postupcima, kako se čini, muslimanske strane. Međutim, relevantnost za ovaj predmet, ja naravno ne znam da li ovo tužilaštvo osporava uopće da su muslimanske snage ili paravojne snage, možda i civili, postupali
na način koji je u potpunosti neprihvatljiv, ali ne znam da li je zbog toga to direktno relevantno za predmet tužilaštvo. Ne želim to komentirati moj stav o tome šta je sada rekao general Lanović, ali u svakom slučaju ovo samo po sebi nije relevantno za naše teze jer se generala Mladića ne tereti za započinjanje rata. Gospodin Lukić, mi imamo iskaz svjedoka vještaka Donije o Sarajevu, a njegov je iskaz u potpunosti suprotan ovom iskazu generala Lalovića, predsjedavajući. Dobro, onda ćemo morati razmotriti u kojoj mjeri ovo jasno je suprotstavljeno nalazima iz Donijenog vještaka, vještaka gospodina Donije i njegovog nalaza. Da li se ovako nešto događalo? I molim vas, gospodine Mladić, ostanite sjesti. Ostanite sjesti, znate da morate sjedati. Možete se posavjetovati sa svojim zastupnikom i sjedeći. I onako je vrijeme za pauzu, a onda ćete imati vremena za savjetovanje. Gospodine Lukiću, izvolite. 2. i 3. maja 1992. godine. Koliko je pripadnika vojske ubijeno? 2. i 3. maja 1992. godine iz 65. zaštitnog motorizovanog puka je ubijeno 14 vojnika i starješina, a 10 pripadnika je ranjeno. A ukupno komandi druge vojne oblasti, prema mojim saznanjima, ubijeno je 42 lica, a preko 20 ranjeno. Hvala. I samo još kratko, da li vi imate neka saznanja vezano za napad u Dobrovoljačkoj ulici? To je moje posljednje pitanje. 2. i 3. maja sam se zatekao u Lukavici u kasarni Slobodan Princip Seljo. U tu kasarnu je došao jedan dio kolone koja je bila napadnuta i došli su starješine vojnici i civilna lica sa vozilima i ja sam ih lično vidio kada su došli i kada su izlazili iz vozila. Oni su izlazili iz vozila polugoli, bosi, skinuti do pasa, ugaćama, samo učizmama i ugaćama, razoružani, bez oružja. To su ljudi koji su, kad izađu iz vozila, plakali, padali na zemlju, udarali glavom u zid i u drveće. Pretrpjeli su veliki šok od maltretiranja i strijeljanja koje su doživjeli u Dobrovoljačkoj ulici i koje su oni preživjeli. Ti ljudi su mi pričali da su ih muslimanske paravojne formacije izvodile iz vozila, postrojavale u vrstu, razoružavali, skidali do gola, oduzimali lične stvari, oduzimali sve predmete koje su imali kod sebe, zatim naređivali da tako u vrsti legnu na asfalt. A nakon toga se pojavljuje neko od muslimana i nasumice po njima otvara rafalnu paljbu iz automatske puške. Onaj ko bude smrtno pogođen strada, onaj ko bude ranjen biva ranjen, onaj ko ima sreću biva promašen i ostane živ. Tako su poginuli pukovnik Boško Mihajlović, pukovnik Miro Sokić, ranjeni pukovnik Ratko Katalina, pukovnik Josip Ivanović. Poznato mi je da je u toj koloni ubijen pukovnik Radulović, načelnik sanitetske službe druge vojne oblasti koji se nalazi u sanitetskom vozilu koje je bilo obilježeno u momentu kad je iz vozila otvorio vrata i tim ljudima koji su to radili, uglavnom koji su bili u civilnim odijelima sa oružjem, obratio se i upitao: ljudi, šta ovo radite? Taj neko od pripadnika muslimanskih snaga bez riječi mu je pucao u glavu i ubio ga na licu mjesta. Generale, hvala vam. To je sve što je odbrana generala Mladića imala za vas u direktnom ispitivanju. Hvala još jednom.
Thank you, Mr. Lukić. Hvala gospodine Lukiću. Sada ćemo poći na pauzu, gospodine Grum. Vrijeme naznačeno za unakrsno ispitivanje bilo je 2,5 sata. Tužilaštvo tako je, predsjedavajući. Dobro, sada idemo na pauzu, ali prvo ćemo zamoliti da svjedok izađe iz udnice. Molim vas da se vratite za 20 minuta. S radom nastavljamo u 10 do 11.